Televizija Herceg Bosne nastavlja s prijenosima utakmica košarkaškog prvenstva BiH. U srijedu ne propustite zbog koronavirusa odgođeni dvoboj Čapljine i Čelika. Obje momčadi trebaju pobjedu ukoliko žele ostati u utrci za plasman u Ligu 6. Čapljina je favorit, ali će to trebati dokazati i na terenu. Čapljina Čelik, srijeda 25. studeni od 20 sati, samo u programu televizije Herceg Bosne.